Dakle, povodom proslave dana rada, praznika rada 1. svibnja, treba napomenuti dakle, da će se ove godine po 123. put u Hrvatskoj obilježiti praznik rada kao blagdan, što ukazuje na, rekao bih, duboku ukorijenjenost tog odnosa hrvatskog društva prema radničkim pravima. Dakle, to je doista već jedna duga tradicija i rekao bih vrlo jasno izražen senzibilitet za ono što se zove radnička prava. I to je naravno svake godine i prilika da se načini inventura. Šta se zapravo događa, šta se događa sa radnicima, šta se događa sa njihovim statusom, standardom. I moramo zaključiti da ćemo ove godine, obilježavajući taj dan, biti svi vrlo, vrlo zabrinuti, rekao bih, i tužni. Dakle, u proteklih godinu dana, malo više, negdje 14-15 mjeseci, svoja radna mjesta izgubilo je u Hrvatskoj preko 80-90 tisuća, dakle još ne znamo točan broj, neki kažu čak i oko 100 tisuća ljudi. Prema tome, ova vlada, ova lijeva koalicija, a ne znam po čemu je lijeva, ako oduzima radnicima njihova radna mjesta, dokida im prava, po čemu je lijeva ako je jedino što znaju kao gospodarsku politiku artikulirati upravo porezna presija. Ljevičari su jedino kad treba radnike i ne samo radnike plašiti avetima prošlosti, spominjati crne košulje i slično, tada postoje ljevičari, a njihov senzibilitet za prava radnika, probleme radnika je, rekao bih, vrlo, vrlo nizak. Uostalom, u vrhu te takozvane lijeve koalicije i jesu ljudi koji sa radničkom klasom i radničkim pravima imaju veze u toliko što su neki od njih kapitalisti koji mjesecima ne plaćaju svoje radnike. Prema tome, mislim da je vrijeme da se tome kaže dosta. Ovo ne govorim samo kao čovjek koji vodi opozicijalnu stranku opozicije, nego rekao bih koji svi skupa kao ljudi zdravog razuma moramo zaključiti da ovako naprosto više ne ide. Mi ćemo u svom programu koji je koncipiran naravno raditi nešto drugo. Ova vlada ništa nije napravila da se otvori niti jedno radno mjesto. Ova vlada ništa nije napravila da uđe bilo koja kvalitetna investicija. Ili je pokušala pa nije uspjela, što govori opet o nesposobnosti. Prema tome, moram izraziti podršku radnicima koji će se u srijedu okupiti u velikom broju, tražeći svoja prava. Hrvatska demokratska zajednica podržava, naravno mi vjerujemo da će naravno i taj skup, kao što su svi do sada bili dostojanstveni, biti mirni, ali doista izražavam podršku našim radnicima i svima koji će se okupiti. Ujedno koristim priliku da čestitam 1. svibanj svim radnicima, svim nezaposlenima, svim našim umirovljenicima i svim građanima Republike Hrvatske. Hvala. Hvala još jedan put, srdečno pozdravljam. Pa mislim da je jasno proteklih više mjeseci, kao ne samo gospodarstvo, kao društvo i kao zemlje došli do zida. I sad se nadamo, ova vlada se nada nekoj pomoći s nebesa, a nada nije strategija. Neki nas smo imali prilike slušati gospodina premijera kako je u 4,5 minute na CNN umjesto da poziva strane ulagače i objašnjava koje su prilike za ulaganja u Hrvatskoj na pragu Europske unije, govori o problemima u Italiji, da Italiji stvarno ne ide dobro. Ali ne ide dobro niti Sloveniji, ne ide dobro niti Srbiji, Mađarskoj, dakle mnogim zemljama u Europskoj uniji ne ide dobro, međutim ne znam kakve to veze ima s njegovim poslom koji treba on učiniti. Dakle, savršeno jasno što danas treba učiniti, a to je sve suprotno od onog što gospodin premijer trenutno radi. Čujemo da proteklih tjedana kad smo mi počeli govoriti u HDZ-u o što treba učiniti i da potpredsjednik Vlade Grčić spominje hrvatski New Deal. Međutim, on ne razumije da hrvatski New Deal nisu samo veliki strateški projekti upravo o kojima govori HDZ. Drago nam je da je ova vlada aktualna
nakon godinu dana na sjezanje s nama prihvatila Pelješki most. Čujem sad da razmišljaju o tome da se vrate i na, na projekt nizinske pruge, ali ima tu još puno projekata navodnjavanja Slavonije i Like, energetskih projekata od kojih nažalost nakon godinu i pol dana nismo vidjeli apsolutno ništa. Ono što također ne razumijem, a to je da taj hrvatski ljudi ne može isključivo se baviti velikim strateškim projektima, mora se baviti i malim ulaganjima, i malim ulagačima, hrvatskim poduzetnicima i obrtnicima, hrvatskim seljacima, reorganizacijom javne administracije, a ne otpuštanjem 10.000 ljudi iz, iz javnih poduzeća u trenutku kad smo izgubili, evo, kao što je rekao predsjednik, 80-90.000 radnih mjesta samo u godinu dana. I pošto smo peta, jedina zemlja koja je petu godinu nije vidjela gospodarski rast u cijeloj Europi, ne samo Europskoj uniji. Dakle, ono što je ključ svega, a to je, ajmo to tako nazvati, taj hrvatski New Deal, dakle mora i može i ne samo očuvati radna mjesta. Može i vratiti izgubljena radna mjesta, mogu se otvarati nova radna mjesta, ali za takav hrvatski New Deal treba i nova vlada. Hvala lijepa. Kao što je rekao predsjednik stranke, upravo uvijek praznik rada na neki način donosi sa sobom potrebu da se napravi inventarizacija svega onoga što se radilo u prethodnu godinu dana i na koje su razini radnička prava. Ja moram reći da ova vlada već godinu i pol provodi jednu konzervativnu ideologiju taterizma kojom ruši radnička prava u Hrvatskoj. Oni umjesto da razvijaju demokraciju, ostatak na vlasti uveli su demokraturu kojom derogiraju sva ona prava koja su definirana u kolektivnim ugovorima. Podsjetit ću vas da ti kolektivni ugovori nisu jednostrani akti, da su oni dvostrani akti do kojih se dolazi međusobnim pregovorima. Podsjetit ću vas da u ovu godinu i pol dana su donijeli zakon o uskrati pojedinih materijalnih prava zaposlenih u javnim službama, kojima su upravo suspendirali sva ona prava koja su radnici, odnosno njihovi predstavnici sindikata, ugovorili za njih u kolektivnim ugovorima. To je jedinstven slučaj, ja bih rekao, u Europi. Ne samo da je to kršenje prava, nego je to kršenje pojedinih konvencija međunarodne organizacije rada. Ali, eto, upravo to je ova vlada donijela takav zakon. Ukinuli su, podsjetit ću vas, temeljne kolektivne ugovore za državne službenike i javne službenike, da bi poslije toga ucijenili dio sindikata kako bi ukinuli i božićnicu, i regres, i jubilarne nagrade. Ukinuli su produženu primjenu pravnih pravila iz kolektivnih ugovora. A podsjetit ću vas da upravo kad su bili oporba na čelu sa Zoranom Milanovićem, trčali su u redu da bi potpisivali sindikalnu zahtjevnicu da su upravo protiv ukidanja produžene primjene pravnih prava. A sada kad su došli na vlast, pokazali su svoje pravo lice. Prevarili su sindikate oko smanjenja plaća. Podsjetit ću vas kad su im ukinuli kolektivne ugovore. Onda su rekli ne, ali vam zato nećemo dirati plaće jer smo vam smanjili neka određena materijalna prava. Još im leđa nisu vidjeli, već su im smanjili za 3% plaća. Gospodarsko-socijalno vijeće, nažalost, pretvorili su u mjesto verbalnog nasilja. I to upravo verbalnog nasilja prema socijalnim partnerima, a posebno sindikatima. Socijalni dijalog sveli su na najmoguću nižu razinu koja je danas u Hrvatskoj. Od 1994. godine kada je formirano Gospodarsko-socijalno vijeće. Rad na određeno vrijeme, zašto sam to spomenuo? Vrlo je važno jer upravo predlažu da rad na određeno vrijeme se produlji. A dok su bili opozicija, strašno su kritizirali da treba nešto učiniti zato jer je poznata priča da negdje oko 90% radnika koji se u zadnje vrijeme zapošljavaju, zapošljavaju se na određeno vrijeme. I da to treba biti izuzetak, a ne pravilo. Upravo oni predlažu da rad na određeno vrijeme postaje pravilo. Kao što znate, predlažu da se može rad na određeno vrijeme sklopiti na rok dok traje posao, pa onda još produljiti do 3 godine. Za što se tiče sezonskih radnika, što predlažu? Predlažu da se skrati trajanje dnevnog odmora na 8 sati. Što to znači? To znači da netko tko će raditi duplo dnevno, to znači da će raditi u dvije smjene, taj će raditi 16 sati dnevno, taj neće imati vremena, garantiram, više od 4 sata za dnevni odmor. Jer vi znate da posebno, pa i u poljoprivredi, a tako i u gostiteljstvu,
ljudi posle svog radnog vremena moraju pripremiti čistiti za sljedeći dan, pa doći do nekog mjesta gdje će se odmoriti. 4 sata. Što znači 4 sata za nekoga ko radi na sezonskim poslovima 5 do 6 mjeseci u godini? Da taj neće dulje od 4 sata spavati, to će itekako štetiti zdravlju tih ljudi. O tome se ne misli. O nepotizmu. Nepotizam zato spominjem jer su često to predbacivali Hrvatskoj demokratskoj zajednici. A pogledajte sad kako to njima nije strano kad su na vlasti. Pa sjetite se poziva podobnima da dođu i zaposle se u Ministarstvo gospodarstva. Podsjetite se Plinacroa, pa i sami ste pisali koji to direktor se usuđuje ne javiti premijeru jedno 7 puta. Pa prijatelj njegovu konca. Ili zatajenje pojedinih tvrtki, bilo svojih ili ovaj, od svojih partnera. I tako dalje, da sad dalje ne spominjem i nesuvisla obećanja. Ako se sjetite ministra Marasa koji je obećao 50.000 radnih mjesta, a upravo toliko dok je on ministar je ovaj zatvoren radnih mjesta. Ili recimo nesuvislo klanjanje ministra Marasa poslodavcima kad je rekao hvala vam lijepa što vi radnicima dajete posao, pa da su radnici paraziti pa sad netko njima daje posao, oni nisu u stanju zaraditi za svoj ovaj posao. I na kraju, što reći, normalno da ova konfuzna politika ove vlade doprinijela je tome općem osiromašenju u Hrvatskoj. Da negdje danas, u odnosu na 2011. za podatak koji znadete da je 1.380.000 građana živi na rubu siromaštva, da negdje danas u Hrvatskoj je 5% više takvih, negdje oko 1.500.000. I ova vlada nije svjesna, a niti nema takav kapacitet stručni da demontira socijalnu bombu koja je sve bliža Banskim dvorima. I zbog toga normalno da nije čudo što se sindikati i radnici pobunili i nije ni čudo za ovaj radnički bunt koji će se održati na 1. svibanj, koji je normalno, kao što ste čuli predsjednika, Hrvatska demokratska zajednica podržava i mislim da će i članovi Hrvatske demokratske zajednice normalno bez obilježja biti na tom prosvjedu, na prosvjedu protiv ove konfuzne politike koja nas vodi u sve težu i težu socijalnu i gospodarsku situaciju. Hvala vam lijepo. Hvala vam. Izvolite kolege na pitanje. Imam ja jedno. Darko Šogota, HTV. Pa evo, pitanje za vas, gospodine Karamarko, i za vas, gospodine Kunst. Jedan vaš bivši kolega, sindikalni čelnik, je najavio mogući prosvjed na dan izborne šutnje, dakle 18. svibnja, kao protest zbog ovo svega što se sad malo prije naveli, ali kao protest zbog derogiranja kolektivnih ugovora. Dakle, ako nema više kolektivnih ugovora, pa nema više ni izborne šutnje. Imate neki komentar oko toga? Pa što se tiče, ja sam rekao, derogiranjem kolektivnih ugovora, to je u Europi jedan izuzetak koji se desio u Hrvatskoj da je učinila ova vlast. Ja sam rekao da je to čak u suprotnosti konvencijama Međunarodne organizacije rada 89 i 90 koja definira pravo na kolektivno pregovaranje i organiziranje sindikata. I ja vjerujem, sindikati su se neki čak i žalili Međunarodnoj organizaciji rada, da će stići neki odgovor. Jer pazite, to nema smisla. Kolektivni ugovor je ugovor dviju strana između, znači, radnika i poslodavca. I da sad netko dođe pa donese zakon koji ukida sva ta prava, znači derogira ih, jednostavno ta prava više ne postoje, to je van svake pameti. Logično da sindikati danas imaju izuzetno težak i složen posao. I da pače sindikate treba podržati, jer oni ne samo da se bore za radnička prava, oni se bore u ovom trenutku protiv jedne vlasti koja namjerno, ciljano uništava sve ono što su ti radnici uspjeli u neko ranije vrijeme dogovoriti putem tih kolektivnih ugovora, kao što znate, to je kao Biblija za sindikate. Hvala. Imam ja još pitanje za vas, gospodine Karamarko, Petra Mladić, Nova TV, hvala mi povezano. Ali možete li komentirati, ako već jeste, sad s odmakom od plakate i već hoćete li sporne plakate i već hoćete li ih povući? Da, vidite, očito počeo je rat plakatima i tih plakata ima svakojakih. Doista, neki su na nekakvoj razini kulturnog dijaloga, rekao bih, tog medija, neki su ispod te razine. Što se tiče ovog, ciljete na ovaj sisački plakat, ja sam rekao da dakle, poruka je ispravna. Dakle, poruka je ona koju treba slati. Hrvatska demokratska zajednica, da, budimo demokršćanstvo, pustimo se ovog lažnog socijalizma i s njim u Europu sigurno ne možemo ući. Međutim, osobno,
Što se tiče estetike, to plakat ja nisam zadovoljan. Mislim da je mogao biti duhovitiji, da je mogao biti originalni, da je mogao biti prihvatljiviji, tako da evo, u konačnici sad je u tijeku, rekao bih čak i smanjenje broja tog plakata, tip plakata i na neki način skidanje. Doista, ja osobno nisam zadovoljan, evo, mogu to reći. Problem je tome što smo mi pustili, dakle, da naši odbori po županijama i gradovima sami kreiraju dakle, svoju kampanju, jer kao u ostalom i ovom segmentu mi smo dali ljudima dakle, pravo i ovlasti da odlučuju, ali i da nakon toga odgovaraju. Mada moram priznati da sam imao i drugačije komentare na ove plakate, ali kažem, evo ponovit ću jedan put, mislim da to trebalo biti puno duhovitije, puno ležernije, ne ovako. Hvala sam još jedno pitanje. Čuli smo da je koalicija se zapravo načelo ne podnijela prijavu protiv HDZ-a, odnosno Sisačko HDZ-a je poslala sa jednom atletičkom agencijom. Možete li to komentirati? Ne znam o čemu točno reći. Znači, Sisački vodovod, zapravo ne znam sad, ne mogu sad baš ulaziti u to, ali vjerujem da znate o čemu se radi. Ne znate o čemu se radi? Jedna agencija Millennium, marketinška agencija i Sisački vodovod su pitanje. Ne znam, ne mogu komentirati, ne znam doista. Ništa? Ne znam. Znači, podnijeli su prijavu, čuli smo da već DORH istražuje Sisački HDZ i poslove sa tom agencijom Millennium promocija. Ma dobro, gledajte, kažem, nisam čuo slučaj, ali po tom pitanju mislim da SDP nema šta, nikakve kaznene prijave. To je običajna priča, tako da, obično, priča ima neki drugi kraj, jel? Ali doista u konkretnom slučaju ne znam, možemo o tome popodniti ili sutra, ne znam. Znači će se očitovati ako je nešto u tome. Može za kratko da medija se odgovoriti. Samo da pojasnite za te plakate, koji skida po čijem nalogu? Dakle, skida ih Sisački obrana? Mi naravno, rekao sam, nismo zadovoljni s tim plakatima. I Sisački obrana će smanjiti njihov broj, dakle na svim mjestima plakatni koji smo mi rezervirali, tih plakata će biti sve manje imati. A mislim, nazvali ste ih pa svih uputili da smo... Pustite nama našu tehniku rada unutar stranke, naravno da nije to došlo onako s neba. Volite i vaš pitanje?